Oggi sei tata? Dobrodošli u naš dom, od mene i Ante. Reci bok ljudima. Bok. Ja sam tu. Ti si tu. Ja sam dečko. On ja je dečko. A ja sam iz Penjo Kilimanjaro, boss. I to 2 godine nakon rekonstrukcije stopala. I još uz to imam 11 godina iskustva rada sa ljudima na razini biomehanike tijela i način na koji bi trebalo koristiti to tijelo. Danas ćemo pričati o stopalima. Iako ih ima različita duljina, širina, veličina, ono što morate shvatiti da mi za svoga života pređemo 185.000 km ili ti 4 kruga oko zemlje i na našim stopalima završava 70.000 živaca. Da li su bitna stopala ili nisu onda? Šta ti misliš, Ante? Su bitna stopala? Ostani za ovaj video. Ovo je opća kultura vlastite higijene i vaših stopala. Idem po ostatak svoje ekipe, odnosno curice, da vam snimim ovaj video. Ja, otkad su oni bili mali, ulažem u njihova stopala. Uz to, moja žena je profesionalna bivša plesačica i njezina stopala su toliko topla, toliko su mobilna, toliko su sposobna, iako ima spuštena stopala, nikad nije imala nikakvu ozljedu. I zanimljiva jedna priča. Zimi, ljeti, svejedno, ne može imati pokrivena stopala. Toliko su je topla i toliko su je živa stopala. Arhitektura stopala je vrlo jednostavna. Imamo 25 kosti, imamo 33 zgloba, imamo 19 mišića, imamo 100 ligamenata. Upravo zbog te arhitekture i te plante stopala ispod toga, naše stopalo je napravljeno da bude visoko koordinirano, da bude jako mobilno, da bude snažno i ponajviše da bude elastično. Kad mi se bavimo nekakvim sportom, šprintamo, trčimo, skačemo, bilo što radimo, možemo opteretiti tu kontaktnu točku, odnosno naše stopalo ili kinetički lanac, sa 3-5 puta naše težine u tom trenutku. I sad zamisli, ako ti ne radi stopalo, šta se dešava sa koljenima, šta se dešava sa kukovima, šta se dešava sa leđima? Stišću se, jer ako nema stabilnosti kroz stopalo, onda mi zbog onih živčanih završetaka i zbog te arhitekture samoga stopala nemamo dobru povezanost našega mozga sa ostatkom naših mišića, pogotovo donjih ekstremiteta. E sad, da promijenim ruku, teška kamera. I sad, ta sila ne može otići nikuda, što znači da je puno bolje ulagati u stopalo, jer stopalo će vam osigurati dugovječnost, osigurat će vam bolju koordinaciju i treba raditi na stopalo. A vidi su cure. Ej, male, se penjete, a? Leonardo da Vinci, čekaj mali, ti se spusti dole tu kod tate. Leonardo da Vinci, jedan od mojih velikih idola i inspiracije koja je nepresušna, vjerujem da se svi upoznati s njim, je rekao da je stopalo arhitektonsko čudo inženjerstva i umjetnosti. I stvarno kad ga gledaš tako, znači on je malo čudo, jel je? Vidiš, može u svim smjerovima, mora biti fleksibilno, di god da okreneš. Ajde, ne daj da tata povuče. Jesi jak? A? Koliko si jak? Daljela sam. Šta imaš tu? Hoćeš se ići igrat? Ajde, briši. Ljubite tata. I uglavnom, koliko ulažete u njihova stopala kad se razvijaju, jedan savjet za roditelje, to će njihova stopala biti senzacionalnija. Ako idete kao onome da djeca trebaju nositi nešto čvrsto, kalupljeno i tako dalje, samim time ih odmah od starta kradete za razvoj njihovog stopala. Stopalo mora biti jako, a jedino kako može biti jako je da se ili hoda bos, ili igra bos, penje bos. Naravno, kroz povijest, kad smo mi otišli u krivom smjeru, u onom trenutku kada smo počeli koristiti obuću za zaštitu, što mislim da je fantastično. Ja idem sutra na Monta Rosu i moram imati gojzerice koje su vodonepropusne, koje su otporne na hladnoću i isto tako da štite stopalo od svih tih teških vremenskih uvjeta. Tako smo i u povijesti kada smo išli, ne znam, u poljoprivredu, u stočarstvo, kovači, bilo ko, naravno da ne možeš kovati željezo u bosih nogu. Problem je nastao kada smo otišli u smjeru mode, odnosno kada smo pristali da zbog mode nosimo ovakve cipele, umjesto recimo ovako nečeg. Razlog je vrlo jednostavan. Naša stopala
u ovakvom obliku zaštitne obuće ili modne obuće se skupljaju i prsti su zatvoreni. I ako bi to radili kroz dugački period vremena, naša stopala će odumeti. Po modernom, novom vremenu, ono što se dešava da smo mi ne samo počeli u smjeru mode ići, nego smo počeli i seksualno dominirati sa našom obućom, a da ne pričam koliko su tu podređene naše žene, samim time i do 4 puta imaju više ozljeda na stopalima od samih muškaraca, a ja vjerujem da je jedan od glavnih razloga obuće. Ana. He, ali ne možemo tako jednostavno, pogotovo za nekoga ko nema jaka stopala, ne možemo tako jednostavno krenuti iz ovoga u ovo. Ili, vidiš kako je povišena peta ovdje, automatski je skraćen doseg ahilove tetive prilikom bilo kakvog gazišta do nekakvih tenisica koje su na nuli. Ono što moramo napraviti je progresivno mijenjati svoju obuću i kroz vježbe koje ćemo pokazati upravo sad da razjačate svoja stopala, da ne bi došlo do nekakvog trna u peti, da ne bi došlo do upale ahilove tetive ili ne do bok pri velikim opterećenjima ako odlučite se odmah uzeti ovakvu obuću koja je doslovno kao da imaš čarapu na nozi, da radiš nekakve teške sportove, jer automatski može doći bilo kakvog loma nekakve koštice ili rupture ligamenta. Znači, vrlo obrazivno i oprezno i progresivno u svemu što radite u svom životu. Znaš ono, nisu borci bez veze ludi što su bosi i što u većini sportova su ili bosi potpuno ili imaju obuću koja im štiti isključivo samo noge od nekakvih rotacija ili mogućih lomova. Kada smo bosi, to nam osigurava najveću stabilnost i najveću povezanost sa ostatkom našeg mišićnog lanca. Tako da veliki pozdrav svim borcima, dobro radite to što ste bosi. Što si se upregnula? Pa nemoj, nisam bila spremna. Nisi bila spremna, hoćemo ponovo. Ajde. Ajde. Sad ćemo vam ja i moja gospođa Frc snimiti vježbe tako da imate i alate kako razjačati svoja stopala, a njezina stopala, sad ćete vidjeti šta je to. Šta kažeš? Šta je sa mnom? Ti imaš još mala stopala. Sve ove vježbe možete raditi u sjedećem položaju ako nemate još dobru koordinaciju, a za vas naprednije svakako preporučujem da radite to u stajaćem položaju. Prva vježba koju ćemo raditi je odizanje stopala, znači nekak dorzalna fleksija, gdje dosta ljudi ima problem sa mobilnošću dorzalne fleksije što im onemogućuje da koljeno pređe preko prstiju. Iako postoji ona fama da koljeno ne smije ići preko prstiju, to je totalna glupost. I druga vježba, kako smo sad savladali dorzalnu fleksiju, tražit ćemo sve smjerove stopala tako da ćemo pomoću gume tražiti unutarnju i vanjsku rotaciju stopala i to je nešto što možemo raditi u sjedećem položaju. Sve ostalo ja bih preporučio da imamo stajaći položaj i već u sljedećoj vježbi ćemo tražiti dobru ekstenziju gležnje sa raširenim prstima. U ovoj vježbi ćemo obratiti pažnju da su nam svi prsti jako stisnuti u pod i da kada podižemo petu, dignemo što je god moguće više. Ta vježba se može raditi na ravna koljena, isto tako se može raditi i na savijena koljena. Ako nemaš koordinaciju, ona se nasloni na zid i samim time ćeš si osigurati nekakvu bolju stabilnu površinu, a bitno je u samome startu da jačamo stopalo. U ostalim stajaćim vježbama tražit ćemo rotaciju koja će nam osigurati kada mijenjamo smjer ili kada se krećemo u bilo kakvom položaju gdje koljeno nije u pravilnoj ravnini našeg stopala, da osiguramo da stopalo može osigurati stabilnost tako da se koljeno može slobodno kretati prema naprijed. Za jačanje luka i za onu elastičnost koju tražimo kod stopala, naš luk je ovakav, i ako neko ima spušteno stopalo, ovo je vježba koja je svakako jako dobra, a to je povlačenje ručnika ispod vlastitog stopala i ono jača plantu stopala, odnosno mišiće koji su zaduženi da bi se luk podigao i da bi osigurali čvršće i jače elastično stopalo prilikom bilo kakvog sporta. I ako vam je igra zabavna, odnosno volite se igrati sa svojom obitelji, onda je ovo super vježba za stopala, a i s druge strane fantastičan način kako se zabaviti. Evo ga, naši natjecatelji. Ajmo, 3, 4, sad. Nema mama, ima manje stvari. Ana, prstima moraš uhvatiti, Ana. Evo pa neka. Anto, vara da vidim, jel možeš to? Gdje da ja pravam, sad čekaj. Ja ovo primjela. Evo vam. Tata. Uspio sam. Sti uspjela? Da. Bravo, jo, Ana, legenda. Jel ti zabavna ova igra? Da, pobjedit ću mamu. Dajte si priliku, dajte si izazov da probate sve ove stvari, barem 10 dana da vidite kako će vam stopala reagirati. Kogod ima problema s cirkulacijom, imate ih najviše zato što su vam stopala mrtva, nema krvotoka, dajte si to. Naravno, ima i drugih razloga, ali
zabavljajte se sa svojim stopalima, to je dobra priča. Cijeli take koji želim da uzmete od ovog današnjeg videa je da vaše stopala moraju biti jaka, mobilna, fleksibilna, sposobna i elastična. Što više ulažete u svoja stopala, to će vaš kontakt sa podom biti bolji. Imat ćete dulju kontrolu nad vlastitim tijelom, jer zapamtite, ako naš mozak nešto ne koristi, automatski to propada. Molim vas, šibnite ovo svakome kome bi to bilo jako potrebno, jer bolest stopala modernog društva je danas broj jedan svih ozljeda. Po meni osobno nije tako jednostavno, opet ponavljam, danas je tema stopala, ne bi da se hvatate na neke moje izjave, ali svakako ono što želim, pitajte me sve što želite u komentarima, tu sam da vam odgovorim, na svaki komentar odgovaram. I suprotno me, ja sutra idem na Montarosu, u sljedećem videu možete očekivati kako izgleda kada se penju 3 ili 4 vrha preko 4000 metara. To je moj nekakav liječnički na godišnjoj razini, svi misle da sam ja planinar. Ja odem jednom ili dva put godišnje neku ozbiljnu planinu, samo da provjerim koliko sam vitalan, sposoban i koliko još uvijek sam spreman savladati nekakve izazove koji mi nisu uobičajeni. Vidimo se nedjeljom u 7, hvala još jednom kad ste bili sa mnom i ne zaboravite se pretplatiti, pomozite da ovaj kanal dođe do što više ljudi.